praizvede to njegovo djelo. Ja sam na tom sastanku čuo jednu snimku i mogu vam kazati da sam osjetio u oči da tu ima materijala i da će se taman utopiti u našem splitskom ljetu. Zahvaljujem se na povjerenju. Ova izvedba je rađena po produkciji. 5. ili 6. će biti izvedba. I nadam se da će se glas Splita i splitskih autora čuti i po cijelom svijetu, jer u mom planu je uvijek bilo da damo mogućnost splitskim autorima da sa kvalitetnim projektima koji se uklapaju našu programsku orijentaciju nastupe i da jednostavno pokažemo onaj talent koji zna. Ja ne bih htio sad da vičete sebe, ali vjerojatno ima neki razlog zašto sam se baš ja odlučio napisati misu. Nije mi bilo jednostavno se na to odlučiti. Zagrijavao sam se sa Ave Marijom. Iako mi se već nekoliko godina vrtilo po glavi, malo sam izučavao šta su to radili pravi Amerikani, ne ja. Bartlett, Mozart, Beethoven, Scarlatti, Vivaldi, kako su oni radili te mise, pa mi postoje vrede, taj fantastična nagost Dejlo, da sam je Berbera, i onda se ovdje štenuti. Prepadneš se, kažeš ne, ja ovaj mogu. Međutim, moji izdavači, interesantno baš iz Ljudka, nakon što su čuli Ave Mariju, predložili su mi da napravim misu, kako su, kako ja ovako malo u posljednje vrijeme čitam te znakove i simbole, zašto neko potiče mene na nešto što ja već i onako sam razmišljam. I onda sam je odlučio na neki način obuću muku 21. stoljeća približiti zvučno poruke koje preko mise treba poslati. To je dakle standardna klasična koncertna misa. Znam da mu posljednje vrijeme, i to mi je drago što u posljednje vrijeme porastao uopće interes za sam Bojan misle. Ljudi misle da će sad na toj misli doći svećenik i držati toku. Velika većina ljudi to zaista misle. Ovo je koncertna misa kao razmjernu formu. Mislim da će se i dalje baviti sa kvalnim temama. I ono što je, evo mi Srećko je kazao jednu stvar i razlog zašto sam odlučio i stupio u kontakt sa taj kasnik, bio je upravo to što sam odlučio po prvi put neko svoje djelo propagirati u Splitu. Nikada do sada, od 40 godina karijere, nekako sam Splitu je postavljao po strani. Ako izuzmemo ono što sam po festivalima postavljao od ove pjesme, album, bilo na ovdje, pa sam jadan stizom festivala, tako dalje. Ovako nešto veliko zapravo u Splitu nisam predstavio. Ovo je zaista autoktoni splitski projekt. Svi orkestrirani i vjerujem da će biti s nama na toj misli također. I zahvalila bi se, ne znam, jednostavno svakom na sve na sebi, što sam sve posložila da ono čemu najviše u životu uživam, to je skladanje i pjevanje, da se svime tu imam priliku baviti i tog svom vladu igrava. Tako evo, jednostavno hvala veliko svima i stvarno se veselim.